Dvoje smo uzbuđeni kao prvog dana, ali evo, neko vrijeme smo mislili da možda festivala neće ni biti, ali eto, nastavljamo festival nakon godinu dana pauze. Da se podsjetimo, 2003. godine, zahvaljujući entuzijazmu ljudi koji su vodili kulturu grada Zagreba, ustanovljen je Festival svjetskog kazališta. Ivica i ja smo bili i osnivači i umjetnički ravnatelji. Ideja je bila nakon 90. godina, ratnih 90. godina, kada je naš kazališni i kulturni krug bio izoliran od dijela Europe, kada niko kod nas nije dolazio, a niti mi nismo nigdje dolazili, informacija je bilo malo, iz potrebe zapravo da gledateljima, ali ne samo gledateljima, možda prvenstveno i kazališnim umjetnicima, pokažemo šta se u tih 10 godina događalo u svijetu i da im ponudimo priliku da se sami pozicioniraju na toj kulturno-kazališnoj mapi Europe pa i svijeta. U Zagreb su tako došli Ivo Van Hove, Thomas Ostermayer, Lev Dodin, već spomenuti Pomenko, Bruk, Eugenio Barba, Reza Gabriace, neka nova imena kao što je bio Žoldak, Jan Lauers sa svojom skupinom Knit Company, Milo Rau. Prvi put u Zagreb dolazi Johan Simons. Johan Simons je veliko ime prije svega nizozemskog teatra, znači nakon Iva Van Hovea imamo konačnu priliku vidjeti i to drugo veliko redateljsko, autorsko ime. Znači, karijeru je započeo u Holandiji, nakon toga je bio dugogodišnji direktor kazališta u Gentu, kojeg je nakon njega preuzeo Milo Rau, i direktor minhenskog Kamenspiela, jednog od najznačajnijih eksperimentalnih, avangardnih, istraživačkih teatara u cijelom njemačkom govornom području. I prije nekoliko godina preuzeo je repertoarni teatar u Bohumu. On dolazi sa predstavom Macbeth, koja je ove godine prikazana na Teatr Trefenu, znači na najvećem festivalu, to je smotri najboljih ostvarenja u njemačkom govornom području, i dovodimo ga, čini mi se, na vrhuncu njegove zrelosti, i ova predstava sažima i neke trendove, pogotovo u njemačkom teatru, koji se događaju u posljednje desetljeće. Dakle, nakon cijelog onog ciklusa predstava koji se označavao poveznicom postdramski teatar, odjednom se u njemačkom teatru počelo ponovno govoriti o drami, o dramskoj drami, što djeluje kao zgodna ili na trenutke neobična kovanica, u kojoj je povratak dramskom tekstu, ali sa, naravno, sa svim onim iskustvima postdramskog koja su se dogodila u posljednjih desetljeća. Znači, on ovu možda najkrvoločniju Šekspirovu tragediju pretvara na stanovit način u komediju suvremenog doba. Možda je zgodno reći da, evo, konačno će igrati u zemlji svojih predaka. Uz Johana Simonsa, kojeg, evo, uvrštavamo doista u onu kategoriju koju smo od početka festivala majstori, nazivali majstori, festival otvara Marina Otero, jedna od najznačajnijih autorica argentinskog novog, ali i španjolskog kazališta. Ona živi zapravo između Buenos Airesa i Madrida, i jedna neobična figura koja je trend autofikcije kojeg poznamo iz suvremenog filma, literature, je vrlo dobro umjestila u kazališnu produkciju. Ona je u isto vrijeme redateljica, autorica dramskih tekstova, koreografkinja, autorica i dokumentarnih filmova, i zapravo odlučila je na samom početku svoje karijere da će se cijeli život baviti jednim svojim dugotrajnim autofikcionalnim projektom, sad je već izašla i četvrta predstava iz tog ciklusa. Odabrali smo predstavu Fuck Me, koja je na određen način i feministički manifest, koji, sapličući sva ova različita iskustva, kažemo fikcionalno, autobiografsko, dokumentarno, na pozornicu umjesto
vlastitog tijela koje bi ispričalo njezinu priču, dovodi plesače i stavlja plesače i glumce u poziciju da oni rekonstruiraju život Marine Otero. Mislim da će to za sam početak ovaj latinoamerički i hispanoval označiti jednu, čini mi se, svježinu i dati pečat početku festivala. Njezina predstava je, izvodi se 11.9. u ZKM-u.